Treće izdanje povratka na Kantridu imalo je danas i humanitarni karakter. U pres centru stadiona Kantrida održana je akcija darivanja krvi. Ovo je u protekla dva mjeseca već treća akcija na stadionu Kantrida u organizaciji sa klubom navijača Armada, kojim se ovom prilikom iznimno zahvaljujemo jer su uvijek tu kad ih trebamo. Dakle, klub navijača Armada za svakog darivatelja koji danas dođe dijeli ulaznicu za utakmicu povrata na Kantridu. Osim karte za utakmicu 8. listopada, darivatelji koji nemaju EU digitalnu COVID potvrdu dobili su i voucher za besplatno testiranje. Sa Krka u Rijeku na darivanje krvi potegli su otac i kćer. Luci Brozić, ovo je prvo darivanje. Pa evo, preporučam svim mladima da daju krv. Nije strašno, kratko traje, a potrebno je. Lucijin otac Franjo krv je dao 10. puta, a Lucijinu želju da postane darivateljica jednostavno je objasnio. Kad je punoljetna, sad htjela je davat krv, a u ostalom hoće i na utakmice, pa jedno s drugim se spojilo, tako da smo danas došli tu. U prvih sat i pol trajanja akcije odazvalo se 15 darivatelja. Među njima je bila i Josipa. Meni je mama dosta dugo godina u tome, tako da me ona povukla za sobom. Uvijek je lijepo darivati krv, dobro se osjećati i pomagati drugima, tako da zašto ne. Kogod može, kogod hoće, može, neka slobodno dođe i daruje krv. Stanje na zalihama u riječkom KBC-u bolje je nego u ljetnim mjesecima, no darivatelji se pozivaju i mogu darivati krv svakodnevno u poliklinici KBC-a Rijeka. Da skupimo onaj dnevni kontinuirani priljev doza koji nam je potreban da bi rad u KBC-u bio moguć, kao i ovim ustanovama koje opskrbljujemo sa dozama krvi. Darivatelj krvi može biti svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina života. Mogu li osobe koje su prebolile COVID ili su cijepljene protiv COVID-a biti darivatelji, liječnica je jasno pojasnila i otklonila sve dezinformacije koje kruže na tu temu. Osobe koje su se cijepile mogu pristupiti slobodno darivanju krvi 48 sati nakon cijepljenja ako nisu imali nikakvih nuspojava, odnosno 7 dana nakon prekida nuspojava. Isto tako, osoba koja je preboljela COVID pristupi darivanju krvi može 28 dana nakon prestanka bilo kakvih simptoma. Svi koji žele darivati krv mogu to učiniti svakodnevno i na Zavodu za transfuzijsku medicinu KBC-a Rijeka.